Danas ću vam ispričati vrlo neobičnu priču koja je postala popularna na internetu. Prvi put je ispričana prije otprilike 2 godine, gdje je jedan od korisnika podijelio što je morao podnijeti i kako je lijepo izašao iz situacije u koju ga je uvukla njegova voljena djevojka i s kojom je, usput rečeno, planirao izgraditi obitelj i posvetiti joj cijeli svoj život. Krenimo! Mladić po imenu Craig je nekoliko godina hodao sa djevojkom po imenu Jennifer. Upoznali su se u Londonu 2015. godine kada su završavali studije na univerzitetu. Craig je studirao arhitekturu, a Jennifer pravnicu. On je uvijek smatrao da treba vjerovati prijateljima. Craig je bio prijatelj sa tipom po imenu Smith od djetinjstva i oni su odlučili da idu na isti univerzitet. Smith je odlučio da bude advokat kao njegov otac i stjecajem okolnosti dijelio je isti razred sa Jennifer. Craigov odnos sa Jenny razvijao se vrlo brzo. Svidjeli su se jedno drugom i ubrzo je njihovo prijateljstvo raslo u pravu ljubav, barem se njemu činilo. Nakon diplomiranja su zajedno najmili stan i živjeli su u ljubavi i brizi nekoliko godina. Craig je radio u velikoj kompaniji kao pomoćnik arhitekta, a djevojka je svoju karijeru započela kao pravnik. Imali su toplo prijateljstvo sa Smithom sve to vrijeme. Bio je istinski vjeran prijatelj porodci. Zajedno su otišli na odmor, a on je čak imao i ključeve njihovog stana. Činilo se da njihovoj sreći nikada neće biti kraja i zato je bilo vrijeme da razmisle o vjenčanju. 2017. godine Craig je zaprosio djevojku i naravno rekla je da. Roditelji para su bili zadovoljni izborom. Jennifer je sanjala o velikom i otmjenom vjenčanju. Nakon svega, udaješ se samo jednom i samim tim događaj bi trebao biti grandiozan. Mladenkini roditelji su je naravno podržali, a čak su i uzeli sjajan utrošak za sebe. Odlučeno je da se ceremonija održi u prigradskom kompleksu sa vlastitim restoranom i parkom, a broj gostiju bio je više od 300 ljudi, pa su počele pripreme za proslavu mladenaca, ali kako se ispostavilo kasnije ovog puta, sve je pošlo po zlu, ne onako kako je planirala mladenka. Mladoženja je naravno brinuo za svoju voljenu i pomagao joj u svemu što je bilo moguće. Uz izbor salveta i uz smještaj gostiju čak je i servirao posuđe. I kada je nastupio nezaboravan dan, kada su gosti počeli pristizati, Craig je toplo pozdravio svakog od njih, a mladinkine roditelje je od milja zvao mamom i tatom. Svi Jennini rođaci bili su sretni što je upoznao tako dostojnog i ljubaznog i što je najvažnije, brižni čovjek joj je u svemu pomagao. Mladenka je jednostavno bila neodoljiva u lijepoj skupocjenoj bijeloj haljini. Osmijeh joj nije silazio s lica. Ona je bila u centru pažnje. Craig se potrudio da udovolji svim pozvanim gostima i posvetio je svoje vrijeme svima. Napokon, kada je ceremonija već bila završena i bilo vrijeme da se podigne čaša za mladence, mladoženja je ustao i otišao na pozornicu. Gosti su utihnuli. Svi su željeli čuti romantični govor zaljubljenog muškarca. Započeo je rekavši da je iskreno zahvalan svim rođacima i prijateljima koji su odložili sve svoje hitne poslove i došli iz daleka na tako važno slavlje u njegovom životu. Izrazio je posebnu zahvalnost mladenkinim rođacima, njegovoj mami i tati koji su pomogli organizirati tako nevjerovatnu i neobičnu ceremoniju. Zahvalio je svima na svemu što su učinili i za njihovo lijepo prisustvo. Lično je se zahvalio svakom gostu koji je došao. Suze su potekle niz obraz majke mladenke i Jenny je blistala od sreće, jer je za nju to bilo iznenađenje. Zamolio je svakog gosta da se sagne i izvadi priloženu kovertu sa dna stolice. Gosti su započeli sa traženjem koverte ispod svojih stolica i uskoro su svi bili spremni otvoriti ih. Kada su svi bili spremni, mladoženja se okrenuo mladenki i rekao Jenny: "Od prvog dana kada smo se upoznali, volio sam te više od života. Ti si jedina koju bi želio držati za ruke kada ostarimo." Okrećući se publici, Craig je rekao svim gostima da otvore koverte. Naravno, svi su mislili da je to poklon za njih sa zahvalnošću iznutra, ali ispostavilo se da je bilo mnogo gore i kompliciranije. U svakoj koverti gosti su vidjeli fotografije koje prikazuju drugog muškarca Smitha, njihovog porodičnog prijatelja sa mladenkom. Najblaže rečeno, izgledali su smiješno jer su bili bez ikakve odjeće i radili su stvari koje su mnogo bliže nego što su samo bili prijatelji. Da kažemo, gosti su bili u šoku i podcijenjeni. Kako se kasnije pokazalo, mladoženja je dugo sumnjao u svoju nevjestu i prijatelja. Činilo mu se sumnjivim kada se vratio s posla
Ponekad je Smith već bio kod njega i pio čaj sa Jennifer. Općenito, njihovo ponašanje i ostale stvari nisu skrivane bez obzira koliko su se trudili, pa je ljubavni čovjek brzo vidio osjećaje među njima. Nekoliko nedjelja prije svečanog datuma, Craig je rekao da ide na službeno putovanje na nekoliko dana. Prije svog odlaska instalirao je skrivenu kameru koja je sve snimila šta se tamo događalo sve ovo vrijeme. Mladoženja je odlučio da ako on samo odi, bilo bi previše lako jer je vjerovao tim ljudima koji su ga varali. Pa je odlučio da ne otkaže ceremoniju već da sačeka dok se svi ne okupi da ih javno razotkrije. Nakon što je Craig napustio vjenčanje, riječi nemaju što više ovdje raditi, ali prije nego što je otišao jasno se sjetio lica mladinke koja nije znala gdje da se sakrije od takve sramote, posebno što ju je otac javno šamario po licu. Šta se dogodilo sa mladima iz ove priče nije poznato, ali mislim da nije teško zamisliti šta su izdajnici morali pretrpjeti kada su obešašćeni pred cijelom svojom porodicom. Mnogi su podržali tipa i napisali da je bolje da je to uradio na vjenčanju nego kada bi dobio djecu jer bi bilo prekasno, a osveta je jelo koje se najbolje poslužuje hladno. Prijatelji, napišite vaše mišljenje o tome je li momak u tome ispravno postupio, bilo bi zanimljivo znati. To je sve za danas, ocijenite video i vidimo se uskoro.